mindseta i ono što je važno, unatoč poslu koji smo odradili u 2013. sada sve još jednom ponovili u relativno kratkom vremenu. Tu smo negdje na sredini popisa zemalja Europske unije po brzini rješavanja ovoga zapravo posla. I to je ono što naravno zaslužuje čestitke svim ljudima koji su u tome sudjelovali. Evo komentar Doing Business. Pa Doing Business, pomakli smo se nešto malo, vidjeli ste da je riječ o novoj metodologiji. U odnosu na staru metodologiju to je pomak značajan. Međutim, realno pomakli smo se za dva mjesta. Napredak je napravljen u 5 područja, dakle od pojačanja likvidnosti sustavu, prije svega zahvaljujući predstečajnim nagodbama, zatim boljem izvršavanju ugovora, prekograničnom trgovanju, tu je naravno i zaštita ulagača, posebno malih dioničara, dakle jedan set pitanja poput uknjižbe vlasništva i izdavanja građevinskih dozvola. Znači, određeni napredak je unatoč skepsi napravljen i ja se samo nadam da ćemo u okviru ove naše skupine za poslovnu klimu nastaviti ovako raditi i nadam se iduće godine možda nekom novom pomaku. Pardon, mogu vas nešto pitati? Zašto ove izmjene zakona o porezu na dohodak stupaju tek 1. siječnja na snagu, a nekako bi ona... Pa vidite, zato vrlo je jednostavan razlog. Promjene u porezu na dohodak bitno utječu na proračune lokalnih jedinica. Mislim da bi bilo sada jako napeto da jedinice moraju raditi rebalanse u okviru ovog kratkog vremena. Tako će sve zapravo biti podređeno novim proračunima za 2015. godinu. Ok? Hvala vama. Hvala.